sve smo pozabili već. Bele lisice i stare bijele tenisice. Ja sam Dino Miklaužić i pobjednik sam Zvjezdica. Osvaja, jednostavno osvaja, totalno, to je ta jedna karizma. Ja sam se osjećao jako sretno dok sam pobjedio, ali ipak nisam ovo očekivao. To je toliko prekrasno što izlazi iz njega. Ja više ne mogu, to je jednostavno kad te nešto kupi.